Poštovani gledatelji, dobra vam večer u Dnevniku. Ostanite s nama, ovo su vijesti dana. Najljepšim vrtićem u Hrvatskoj, ulaganjima u demografiju te brojnim drugim realiziranim i planiranim projektima općina Andrijaševci pohvalit će se na skorašnjoj proslavi Dana općine. Pod sloganom Daruj krv, daruj plazmu, dijeli život i čini to redovito, obilježen je Svjetski dan darivatelja krvi. Tim povodom u Vinkovcima upriličena projekcija filma Zrinka Ogreste. Spektakularno je bilo sinoć u lapidariju Gradskog muzeja. Učenici i nastavnici glazbene škole Josipa Runjanina održali koncert pod zvijezdama. Kako od prosječne plaće u Vukovarsko-srijemskoj županiji, koja iznosi 890 eura, uštedjeti za ljetovanje? Tko će rodbini, a tko uplaćeni smještaj? Hoće li Vinkovčani i ovoga ljeta put Jadrana? Općina Andrijaševci je jedinica lokalne samouprave koja se može pohvaliti kako ima najljepši vrtić u Hrvatskoj. Na Facebook natječaju portala Gradonačelnik.hr osvojili su, podsjetimo, najviše lajkova ne samo u kategoriji općina, već u ukupnom poretku. S pravom, jer vrtić je moderno uređen, opremljen svim mogućim didaktičkim igračkama i spravama, nadograđen, proširen i sada može primiti 110 djece. Inače, u ovoj općini puno pažnje posvećuju ulaganjima u demografske mjere, kojih je mnogo, a iz proračuna se za njih izdvaja oko 150 tisuća eura. Sve s ciljem zadržavanja stanovništva na tom području, ali i poticanju doseljavanja. Na skorašnjoj proslavi Dana općine pohvalit će se ne samo s vrtićem, već i sa brojnim drugim realiziranim i planiranim projektima. Ćete vidjeti zašto. Naš vrtić je najljepši zato što uvijek sve učimo, zato što uvijek idemo van u šetnju i zato što uvijek idemo na igralište. Načelnik HR je objavio natjecanje za najljepši vrtić u Republici Hrvatskoj i nakon prijave jako nas je iznenadilo, dobili smo jako veliki broj lajkova, tako da smo ne samo konkurenciji općina, nego i gradova, velikih gradova osvojili nagradu kao najljepši vrtić. Osim toga, ja sam jako ponosna što smo osvojili nagradu za najbolji vrtić, odnosno treće mjesto kao najbolji vrtić među općinama u Republici Hrvatskoj. Imaju najljepši vrtić u Hrvatskoj, rade i u poslijepodnevnoj smjeni, a za dogradnju i rekonstrukciju objekta kroz program ruralnog razvoja dobili su milijun eura. Nisu prvi koji su proširivali svoje vrtičke kapacitete, ali su među prve dvije općine u Hrvatskoj koje su na vanjskom prostoru izgradile dodatni sadržaj na oduševljenje djece. Imamo novo igralište i u igralištu bazen. Bazen iz razloga što smo došli na ideju, prvenstveno velik broj aktivnosti je bilo na gradskom bazenu od škole plivanja i drugih aktivnosti za naše polaznike dječjeg vrtića. Nas smo svjedoci da i u našem vrtiću imamo bazen i u budućnosti ćemo imati polaznike škole plivanja. Uz to što se mališani mogu osvježiti u vruće ljetne dane, dogradnjom vrtića Bambi je povećao kapacitete za čak 70%. Rekonstrukcijom i dogradnjom naš vrtić sada može primiti 110 djece.
I to nije sve. Njihov entuzijazam i rad prepoznao je i Središnji državni ured za demografiju, dodijelivši im najveći mogući iznos potpore za održavanje i razvoj predškolske djelatnosti. Potporom od 210 tisuća kuna roditelji su u lipnju oslobođeni u potpunosti plaćanja cijene vrtića. A u svojoj ljepoti Bambija, predivno opremljenom prostoru i u druženju s prijateljima uživat će jednoga dana i ovogodišnje novorođene bebe. Općina podupire njihov dolazak na svijet kako bi mladim obiteljima financijski olakšala izazove koje roditeljstvo nosi. Tu je i niz drugih demografskih mjera. Općina u svom proračunu ima oko 150 tisuća eura osiguranih sredstava za demografske mjere, a one čine brojna ulaganja. Za općinski proračun to čini poprilično veliki izdatak, ali za budućnost to čini sve. Jer ulaganje u demografiju nije trošak, već ulaganje u opstojnost, u natalitet, u ostanak obitelji, povratak studenata, otvaranje radnih mjesta, ulaganje u razvoj gospodarstva. Svjetski je dan darivatelja krvi koji se obilježava u slogan Daruj krv, daruj plazmu, dijeli život, čini to redovito, a usmjeren je na pacijente kojima je potrebna doživotna transfuzijska podrška. Ovogodišnjim obilježavanjem želi se potaknuti ljude dobrog zdravlja da redovito daju krv onoliko često koliko je to sigurno i moguće, kako bi promijenili kvalitetu života pacijenata ovisnih o transfuziji i pomogli u izgradnji sigurne opskrbe krvlju. Za Hrvatsku je od velike važnosti samodostatnost u opskrbi zdravom krvlju, no sve je teže doći do novih darivatelja krvi, osobito među populacijom mladih ljudi, ističu u Hrvatskom crvenom križu, organizaciji koja okuplja najveći broj darivatelja krvi u Hrvatskoj i osigurava 80% iskazane potrebe zdravstva za dozama krvi. Prošle godine u akcijama dobrovoljnog darivanja prikupili su više od 150 tisuća doza krvi. A povodom ovog svjetskog dana, Društvo Crvenog križa Vukovarsko-srijemske županije u suradnji s Državnim arhivom Vukovar organiziralo je javnu projekciju filma redatelja Zrinka Ogreste Tata, da li si dao krv? Projekcija je upriličena u dvorani Ogranka Matice Hrvatske u Vinkovcima. Hrvatska je, zahvaljujući velikom broju dragovoljnih darovatelja krvi, među zemljama koje imaju osiguranu samodostatnost. Jedan od njih je i Darko Grdenić, voditelj Kluba 100, darivatelja krvi Vukovarsko-srijemske županije, koji je prvi puta krv darivao u 19. godini. Ja osobno kao darovatelj krvi, ja sam ponosan na svoj, to je moj dio života, ljubav prema darivanju krvi. To se ne može ispričati riječima, to treba doživjeti. Darivanje krvi je povlastica zdravih ljudi jer samo zdrava osoba može biti darivatelj, istaknuo je Grdenić, koji je ponosno pokazao i svoj pečatnjak kojeg ne skida s ruke, a na kojemu je ugravirana kapljica krvi, dajući još jednom na znanje koliko mu je važno darivanje ove dragocjene tekućine koja spašava živote. Kaže, posebno je ponosan na mlađu populaciju. Baš ovdje u Vinkovcima bio sam prisutan na više akcija darivanja krvi gdje su mladi došli, maltene guraju se tamo u Crvenom križu da bi darivali krv. E sad, stvar je u tome kad oni krenu, znači tim putem, i kad zavole to, kao što sam ja zavolio, to je ljubav. Postoji više vrsta ljubavi, ovo je ljubav prema darivanju krvi, onda tu se ne odustaje. A upravo je i to jedan od ciljeva ovogodišnje kampanje, potaknuti mlade ljude na redovito darivanje krvi uz naglašavanje ključne uloge u osiguranju stabilne opskrbe i redovite dostupnosti za potrebite. Tim povodom Društvo Crvenog križa Vukovarsko-srijemske županije u suradnji s Državnim arhivom Vukovar organiziralo je javnu projekciju filma redatelja Zrinka Ogreste Tata, da li si dao krv? Film je snimljen 1984. godine za potrebe Crvenog križa Hrvatske. Bilo mi je neobično, zapravo i uzbudljivo
u trenutak kada su me gospodin Elez, kada me pozvao da dođem i predstavim taj film, a riječ je o filmu koji su oni sasvim slučajno našli u jednom od svojih arhiva. Ja nisam niti znao da taj film više uopće postoji. Po mom mišljenju reći o jednom, kako bih rekao, profesionalno i dobro napravljenom obrazovnom filmu, kratkom igranom filmu. I evo, možda na neki način sa sjetom mogu reći da mi je žao što se takve vrste filmova možda više ne snima i danas. Film koji je na neki način i kulturno dobro, jer smo ga mi sređujući i obrađujući arhivsko gradivo u našem arhivu, u jednom arhivskom fondu, pronašli zajedno s nizom drugih filmova, potom digitalizirali i ustanovili na posljedku da je riječ o autorskom dijelu našeg uvaženog redatelja Zrinka Ogresteta. Ideja je usredotočiti se na doprinos koji pojedinac, dobrovoljni darivatelj krvi, može dati za poboljšanje zdravlja svih ostalih u zajednici. Današnje obilježavanje Svjetskog dana darivatelja krvi bila je i prilika zahvaliti se i pojedincima koji daju krv. Zahvaljujući ovim plemenitim ljudima, krvi nikad nije nedostajalo, ni u miru, ni u Domovinskom ratu, ni u katastrofama. I mi na ovaj način hoćemo njima zahvaliti za njihovu humanost, jer oni tu krv daju anonimno, solidarno, dragovoljno i besplatno. Zato želimo javno zahvaliti darovateljima krvi, naglasio je Karalić, te posebno istaknuti ogroman doprinos ovih ljudi velikog srca u spašavanju života i zdravlja stradalih, bolesnih ili ozlijeđenih osoba. Od danas 14. lipnja do 20. lipnja Policijska uprava Vukovarsko-srijemska će na svim prometnicama pojačano nadzirati vozače koji upravljaju vozilom uz prisutnost alkohola u organizmu ili opojnih droga. Akcija se provodi u svim državama članicama Roadpola, odnosno mreže europskih prometnih policija, pa tako i u Republici Hrvatskoj u svim policijskim upravama, priopćeno je iz Policijske uprave. U duhu glazbe, talenata i zajedništva Glazbena škola Josipa Runjanina iz Vinkovaca organizirala je spektakularan događaj pod nazivom Koncert pod zvijezdama. U sklopu ovog jedinstvenog glazbenog koncerta učenici glazbene škole izveli su skladbe koje su osvojile srca publike. Lapidari Gradskog muzeja Vinkovci bio je pretvoren u pravu glazbenu oazu. Pozornica postavljena u dvorištu muzeja postala je centar pozornosti na kojoj su glavne zvijezde ovoga puta bili učenici glazbene škole Josipa Runjanina. Zvuk koji se širio središtem grada privlačio je znatiželjne prolaznike koji su se zadržali da poslušaju ove mlade virtuoze, a šaroli glazbeni repertuar učenika bio je pokretač odlične atmosfere pod vedrim vinkovačkim nebom. Treću godinu za redom organiziramo koncert pod zvijezdama. U biti krenulo je sve u koroni kad nismo imali mogućnost muziciranja u zatvorenom prostoru i tu je došla ideja da izađemo van pod otvoreno nebo zvijezdano i pokazalo se jako dobro i evo sad kad se nešto ponavlja jednom, dva puta, onda već tradicija, tako da možemo reći tradicionalni treći po redu koncert pod zvijezdama. Organizator Majačić, koji je ujedno i profesor tambure i voditelj školskog benda, izrazio je zadovoljstvo uspješnim događajem. Glazbena škola Josipa Runjanina ponosna je na svoje učenike i na njihovu predanost glazbi, a ova manifestacija pružila im je priliku da pokažu svoj talent i zalaganje, poručio je. Danas će na koncertu sudjelovati tamburaški orkestar, glazbene škole i školski bend, ukupno 20 učenika i 3-4 mojih kolega nastavnika iz glazbene škole. Mladi glazbenici svojom su tehnikom i emotivnošću oduševili sve prisutne. Svaka izvedba bila je posebna na svoj način, a publika je pljeskom nagrađivala svaki trud i talent učenika. Ova manifestacija potvrdila je ono što već svi građani i onako znaju, da Vinkovci imaju bogatu glazbenu scenu i talentirane učenike
koji svojim strašću za glazbom obogaćuju kulturnu ponudu grada. Svaki puta iznova nas naša glazbena škola iznenadi i svaki puta nam priredi jednu ugodnu predstavu i u konačnici kada gledamo kroz godinu koliko glazbena škola puno radi i na koji način u stvari izlazi pred naše sugrađane, možemo im samo čestitati. Čestitke na kraju koncerta stizale su sa svih strana. Završio je velikim pljeskom i osmjesima na licima svih prisutnih. Ova glazbena manifestacija ne samo da je unijela živost i radost u srce Vinkovaca, već je podsjetila na snagu glazbe u spajanju ljudi i stvaranju zajedništva. Prosječna plaća u Vukovarsko-srijemskoj županiji jedna je od najnižih u Hrvatskoj i prema ovogodišnjim podacima Državnog zavoda za statistiku iznosi svega 890 eura. To nas je ponukalo da na ulicama Vinkovaca provjerimo mogu li si Vinkovčani ove sezone priuštiti odlazak na more, koliko će ih ljetovanje stajati te kako si na koncu osiguraju potreban iznos, odluče li se posjetiti Jadran. Vinkovčani, koji su među Hrvatima na dnu ljestvice kada su u pitanju mjesečni prihodi, u većini će slučajeva ove godine ipak otići na more. Na taj se trošak neće odlučiti samo oni koji više preferiraju ljeto na kontinentu. Obišao sam more čak od Ulcinja do Poreča. Što se tiče financija, u Njemačkoj, more nas, a plus toga, ne da mi je skupo, ja mogu sebi priuštiti, ali ne vuče me nešto. Ima pak i onih koji toliko vuče da svake godine cijelu godinu odvajaju novac kako bi uštedjeli iznos od oko 2000 eura za odlazak s djecom na ljetovanje. Hoćete li vi ove godine ići na more? Da, hoćemo, ići ćemo. Od 10 do 15 dana zavisi. Da li je to vama skupo? Pa kad sam kod sestre, onda nije skupo, ali ovamo je. Koliko potrošite? Pa oko 2000 eura može se izračunati tako. I kako to, da li to cijelu godinu nekako stavljate sa strane, da, i planirate? Planiramo cijelu godinu, uvijek se odvaja sa strane, da, svaki mjesec. Ono. Neki ipak ovakav način odlaska na more ne odobravaju. Kažu, kupanje u Jadranskom moru na kredit nije njihov habitus kada je u pitanju upravljanje kućnim budžetom. Pa ne baš. Zašto, koji su razlozi? Pa ne želim ići na kredit na more, evo, uzimat kredit. Većina ljudi ide na kredit, ja kako gledate na to? Ne odobravam to, da ideš na odmor, da se zadužiš i da si dužan to otplaćivati. Možda bi si, kaže Ružica, i mogla priuštiti ljetovanje da svaki mjesec nešto ne iskrsne, na što novac ode. Koliko bi vam trebalo za more i da li biste to mogli tijekom godine odvojiti? Pa mogla bi, ali iskrsne uvijek nešto ovako nepredviđeno i onda nije moguće baš. Iako dvije mirovine koje stižu u kuću, otkriva, nisu baš preniske. Radite vi i suprug ili? Mirovine. Znači, mirovine nisu dovoljne za more? I jesu i nisu. Kako ko? Kako? Pa, neko je imao mirovinski i uplaćivao bolje, pa ima bolju, neko je manje, pa ima manju mirovinu. Osim onih koji štede, na ljetovanje će i oni Vinkovčani koji imaju nekoga na moru ili imaju pak svoju vlastitu nekretninu, pa im je barem smještaj na obali besplatan. Jel idete na more? Da. Kuda idete? Idete li svake godine? Idemo svake godine, imamo tamo sestru na moru, tako da kod nje smo gosti. Bez obzira što imate sestru, koliko vas zapravo vas košta more? Koliko vas ide? Pa nas troje dosta, oko 5-6 tisuća. Pa ja mislim 8 mjeseci u Split. A kod koga idete, da li idete? Od prijateljice idem, dala mi mjesec dana preko Fejsa. Pa idem svake godine po 4-5 mjeseci. Imate nešto dole? Da, da, imamo tamo vikendicu u Rugoznici. I dok su neki gradili kuće ili odlazili u goste rodbini, drugima je sudbina rekla da, kada je u pitanju odlazak na more. Hoćete ići na more ove godine? Da. Kuda idete inače? Šibenik, odakle jesam. A znači, Dalmatinka, vi imate svoje. Da. Recite, da li morate preko godine ostavljati za to razdoblje kad idete na more s obzirom na cijene dole ili... Pa, normalno. Kad imate i unučad i sve idemo, onda moramo ostaviti nešto. Bilo kako bilo, čini se kako će se na ovaj ili onaj način većina Vinkovčana u sljedeća dva mjeseca ipak uputiti prema jugu. Nije bitna destinacija, ni kako su za more pripremili novac. Jer kada pričaju o budućem putovanju, svi redom ne skidaju osmijehe s lica. I na kraju dnevnika ostaje još podsjetnik na vijesti koje su obilježile dan.
najljepšim vrtićem u Hrvatskoj, ulaganjima u demografiju te brojnim drugim realiziranim i planiranim projektima, općina Andrijaševci pohvalit će se na skorašnjoj proslavi Dana općine. Pod sloganom Daruj krv, daruj plazmu, dijeli život i čini to redovito, obilježen je Svjetski dan darivatelja krvi. Tim povodom u Vinkovcima upriličena projekcija filma Zrinka Ogreste. Spektakularno je bilo sinoć u lapidariju Gradskog muzeja. Učenici i nastavnici glazbene škole Josipa Runjanina održali koncert pod zvijezdama. Kako od prosječne plaće u Vukovarsko-srijemskoj županiji, koja iznosi 890 eura, uštedjeti za ljetovanje? Tko će rodbini, a tko uplaćeni smještaj? Hoće li Vinkovčani i ovoga ljeta put Jadrana? Poštovani gledatelji, hvala što ste i večeras bili s nama, uz poziv da i u nastavku ove večeri ostanete uz naš program. Do sutra, doviđenja!